Dobar dan još jednom svima. Evo, na predstoječoj Skupštini grada Zagreba u četvrtak u fokusu će biti prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Zagreba, polugodišnja izvješća uprave Zagrebačkog holdinga, Zagrebačkog velesajma, Zagrebačkog centra za gospodarenje otpadom i Zagrebačkog električnog tramvaja. Novim prijedlogom proračuna, evo, ovaj već rekordni proračun bit će uvećan za još 716 milijuna kuna. Najveći dobitnici tu, da tako kažemo kolokvijalno, je Gradski ured za mjesnu samoupravu, gdje je uvećanje od 220 milijuna ili čak 24%. Uvećanje su i u Gradskom uredu za sport i mlade, tu je uvećanje za nekih 10%, znači 421 milijun. Ono što je nama sporno, evo, ustanova za upravljanje sportskim objektima, njihovo uvećanje će biti samo nekih 15 milijuna kuna, što smatramo da neće biti dovoljno za sanaciju i održavanje dotrajalih sportskih objekata u gradu Zagrebu. Od ostalih, evo, drago mi je da je ipak poslušao, evo, gradonačelnik i da je vraćeno za potrebe sporta u gradu Zagrebu, znači Zagrebačkom sportskom savezu. Djelomično je ispravljena nepravda, bi ja rekao, jer je vraćen proračun na predpandemijsku godinu. Znači za 20 milijuna kuna je uvećan proračun, s time da on je manji za 45 milijuna kuna nego što je bio prije ovih pandemijskih godina, ali evo i prilikom donošenja ovoga proračuna, ja sam isto to i u Gradskoj skupštini apelirao ispred HSLS-a, da se barem zadrži na onoj pandemijskoj godini, što je sad evo ovim novim prijedlogom sad usvojeno, tako da evo djelomično ispravljena ta nepravda prema zagrebačkim sportskim savezima, jer kao što znate bazični sportovi kao što su plivanje, atletika, borilački sportovi, jednostavno bez tih dotacija ne bi mogli dalje funkcionirati. Još jedna evo tema na zagrebačkoj sjednici je malo za promjenu, evo još jedno novo zaduženje grada Zagreba. Naime, grad Zagreb se zadužuje za novih 300 milijuna kuna. Doduše, to je bilo predviđeno i proračunom za 2022. godinu. To novo zaduženje grada Zagreba odnosi se na izgradnju kapitalnih objekata. Što se tiče izvješća Zagrebačkog holdinga i Zagrebačkog, evo konkretno, najviše nas zabrinjava što smo vidjeli u izvješću za Zagrebački električni tramvaj. Naime, evo, prema zadnjem izvješću, Zagrebački električni tramvaj duguje preko 152 milijuna kuna svojim dobavljačima dulje od 90 dana i time generira i gubitke i ne funkcioniranje u gospodarstvu samom, kako u gradu Zagrebu, tako i u Republici Hrvatskoj. A ono što nas još više zabrinjava, to je da je vidljivo i dalje da se poslovanje Zagrebačkog električnog tramvaja i dalje bazira gotovo isključivo na subvencijama. Čak 77% poslovanja, odnosno prihoda Zagrebačkog električnog tramvaja, odnose na subvencije. Mislimo da je to dugoročno jednostavno neodrživo.